Hvala vam, evo samo za tebe. Evo vam jedna sa kovom. Pa ako čovjek, ako doktor radi sa ljubavlju svoj posao, onda naravno svi oni koji nas zaustave na cesti, pa zar ima nečega ljepšega i boljega? Nema nikakvih materijalnih sredstava koja mogu zamijeniti onu ljubav koju dobijemo od naših pacijenata.